Neki se drogiraju zbog raznih razloga. Naprimjer, pomoću droge bježe od života. Kad počnu problemi, a trebam izlaz, radije se penjem, po drvu, po planini. Vježbam karate, vježbam tai chi, ja vježbam baš sve. Skateboard, snowboard, windsurf, igram bejsbol, igram nogomet. Ponekad sviram, ponekad slikam, pišem pismo, pišem knjigu, svašta pišem. Gledam film, gledam vijesti, gledam crtiće. Droga vas ubija. U sve što morate učiniti za školu, što će vam to? Treba li to ikome?